otklonile. Čitav materinu voda na dalji se prolazi finali. Rekao sam, odlog se mora reći. Da zatvore i nemam zadnji se po hotelima da krenu zatvore. Hvala, a kako se vi pa dobro? Pa dobro, dok smo tu dobro. Hvala. To sam čula, ali imam što je tamo. Da, ali ovdje nema ovdje, mislim, ja sam prvo mislila da mi je tu nikako. Nek se mogu. Dobro jutro. Ti blistaš u svom sjaju, srca čista i kad grmi i kad sjeva, moja Tuzla pjeva. Ovdje sam rođen, tu ću i ostati. I loše kad krene, ti si tu pored mene. Tvoji heroji, slavni imena, neka žive još milion godina. Ovo je moj grad. Volim tvoje nebo plavo, svaki kamen. Volim sve narode tvoje, kao krilo majke moje.